U njemu je nazvan planetoid Corrado. Dvije komete nose njegovo prezime, a otkrio ih je 950 do 2001. godine. Također je suotkrio 110 asteroida. Usprkos astronomskom uspjehu, Corrado Korlević hoda skromno ispod zvijezda. Najviše ga veseli rad sa djecom. Tvrdi da svijet ostaje na mladima, ali da ključnu ulogu imaju njihovi roditelji. Već 40 godina je učitelj i edukator, a za obrazovni sistem kaže da desetljećima kasni za društvenim i tehnološkim razvojem. Taj školski sustav je bio super za početak 20. stoljeća, jer je proizvodio vrhunske inženjere, vrhunske tehničare, proizvodio ono što je trebalo industrijskoj revoluciji. Gdje smo mi industrijska revolucija, mi smo deindustrializirani, mi smo već sada svijet prodaje, priča, doživljanje ekonomije, prožaje doživljaja i dolazi svijet četvrte industrijske revolucije gdje treba na drugi način pripremati te učenike. Tako da, nažalost, naš školski sustav je 30 godina u zaostatku. Oni pobjeđuju. Corrado Korlević. Utorak u 21:30 na Al Jazeera.